Svjedoci smo velikog napretka tehnologije u posljednjih 10 godina, koja nam danas omogućuje razvoj sve manjih vitroretinalnih instrumenata. Manji instrumenti i manji rezovi dovode do manje upalne reakcije nakon operacije, a time i bržeg postoperativnog oporavka i manje nelagode nakon operacije. Danas je izvođenje vitrektomije moguće sa rezovima koji su manji od pola milimetra. Sam zahvat vitrektomije uključuje temeljito uklanjanje staklovine ili krvarenja, zatvaranje mjesta rupture kod ablacije, uklanjanja epimakularne membrane ili zatvaranja rupture makule. Ovi zahvati traju od pola sata do sat i pol, ovisno o slučaju. Obavljaju se u lokalnoj anesteziji i pacijent nakon kraćeg povratka od zahvata može ići kući. Sljedeći dan pacijent se javlja na kontrolni pregled. Prvi oporavak vida se procjenjuje za tjedan do 2 dana, a konačni oporavak može trajati i nekoliko mjeseci.